Dobar dan. Danas ćemo se baviti jednim zaista zanimljivim dijelom hrvatske nacionalne književnosti 16. stoljeća. Dakle, riječ je o našem ocu hrvatske književnosti, Marku Maruliću, Splićaninu. Dakle, dijelo koje ću danas obrađivati biti će Judita. Zaista jedno veliko kršćansko-vergilijansko dijelo. To je naravno ep koji se sastoji od 6 pjevanja, ima odličan uvod, invokaciju, baš kao epovi iz antike. Prije nego li prijeđem na samo dijelo Judite, najprije ću vam reći nekoliko rečenica, dakle, o stanju u Hrvatskoj u doba 16. stoljeća, u Marulićevo doba, i reći što Judita zapravo znači, što ona alegorijski znači. Dakle, da ne duljim, odmah ću krenuti na posao. Hrvatska u 16. stoljeću je bila zemlja rastrgana u borbama između Mlečana, Osmanlija, koji su konstantno napadali Hrvatsku. Mlečani su doduše i branili, dok su Osmanlije konstantno nadirali. U doba našeg junaka Marka Marulića, koji je živio od 1450. do 1524. stanje je u Hrvatskoj bilo izuzetno loše. Doduše još postoji Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo, ali mnogi dijelovi Hrvatske nestaju. U Marulićevo doba, kad nastaje Judita od 1501. pa do onda kad je izdana 1521. Dalmacija, njegov rodni kraj, biva jako opustošen. Dakle, on je bio Splićanin koji je pisao na čakavici, stoga morate znati da je Judita dijelo hrvatske čakavice. I osim toga, to je dijelo koje je tiskano na latinskom jeziku širom Europe. I na više jezika ono je tiskano. Dakle, što se dešava? Judita je jedno dijelo koje je uzeto iz Biblije. Ona je recimo stvarni lik koji se spominje u Bibliji. Što se naime dešava? Samo dijelo Judita koncentrirano je na tih 6 pjevanja, kao što sam ranije rekao, ali ima i jedan uvod. Marulić nama daje jedan dobar uvod u to što će on pisati. Ima posebno poglavlje u kojem govori o Juditi, o tome zašto on piše i čemu to služi. Dakle, Marulić to piše da pokaže simbolički kako je mala Hrvatska, koju u dijelu predstavlja grad Betulija, mislim, konkretno Izrael, a Betulija može biti da predstavlja grad Klis, koji onda brani Hrvatsku, odnosno Dalmatinsku obalu, protiv snažnog neprijatelja koji je u ovom slučaju Oloferno, zapovjednik asirsko-babilonske vojske. Dijelo Judita počinje, s tim opisom, u kojem on govori o Juditi, svetici, i naravno on počinje dijelo sa znamenitim riječima koju ću sada pročitati, samo trenutak. Dakle, Marka Marula Splićanina u kom se uzdarži istorija svete udovice Judit, o versi hrvatski složena, kako ona ubi vojvodu Oloferna, posridu vojske njegove i oslobodi puk izraelski od velike pogibli. To su riječi kojima počinje Judita. I odmah u ovom dijelu možemo vidjeti o čemu će se raditi. Dakle, dijelo Judita je pisano, to jest posvećeno njegovu prijatelju Opatu Dujmu, u kojem on također navodi kome je posvećena i zašto, sve to imate na početku Judite. Prije samog početka valja također reći da je to dijelo renesansne književnosti, da je naša obala bila izuzetno pod utjecajem talijanskog humanizma i renesanse. Zašto to govorim? Naši stručnjaci renesansnog doba, kao što su Hannibal Lucić ili Juraj Šišgorić, kao i Marko Marulić, svi su oni školovali u Italiji koljevci humanizma i renesanse. I te ideje su došle k nama, što je prilično dobro, jer imamo zaista veličanstvena dijela, kao što je recimo Judita. No, da prijeđem lagano i na samo dijelo. Dakle, Judita je dijelo koje se sastoji od 6 činova, kao što sam već 2 puta ranije spomenuo, očito me danas ide, s ponavljanjem, pa da kažem, dakle, prvo dijelo, odnosno prvi čin, prvo pjevanje, počinje tako
da se opisuje Babilonija, Asirija, Medeja, Perzija. To je jedno područje. U Medeji se nalazi grad Ekbatan. To je jedan veliki grad koji postoji dan danas. E sad, u tom gradu bijaše kralj, a u gradu Babilonu bijaše drugi. Onaj u Babilonu je nama jako važan. Zašto? Jer se on posebno spominje u ovoj priči. To je kralj Nabukodonosor. Nabukodonosor drugi. To je kralj, car iz 6. stoljeća prije Krista. On u povijesti zaista postoji, to nije izmišljeno, on je stvarno postojao, on je došao i opljačkao Jeruzalem, on je zaista mnogo toga učinio, dobroga i lošega. Sad što od toga uzeti da je dobro i loše, ja to neću suditi. Dakle, on se je posvađao sa vladarom Ekbatana i naredio da se pokori, što naravno ovi nisu željeli. Kada je Nabukodonosor pobjedio Ekbatan, postao je nesumnjivo najjači gospodar u bližoj, a Boga mi i u široj okolici. Tada, kada je njegova moć strašno porasla, on odluči krenuti pokoriti i okolne narode. Što kaže ovim riječima. Evo sam trenutak. Dakle, on je želio zavladati svijetom, te stoga poslao svoje glasnike u okolne zemlje i narode da mu se pokore. Oni su to odbili. Stoga je Nabukodonosor rekao da će pokoriti, citiram njega, zemlju Etiopsku i Egipatsku, Galilejsku i Sirijsku, te snažnu Perziju i Medeju. Dakle, Nabukodonosor je krenuo u osvajanje. Grad Ekbatan je pao, Medeja je pala, krenula je padat Perzija, cijela Mezopotamija. I tada začuo on glase da se njemu i njegovoj poruci koju je poslao drugim narodima da se pokore, odbijaju prikloniti Židovi, Izraelci, Galilejci, kako god. I on odluči poslati svog najvjernijeg vojskovođu Oloferna sa golemom silom od 120.000 vojnika prema zapadu. Ovo je, dakle, simbolički sve rečeno, govori se o Osmanlijama, u stvari kako kreću na malu Hrvatsku, jer su kretali sa 100 do 120.000 vojnika. Tako je Oloferno. Oloferno kreće sa 120.000 vojnika prema zapadu i njemu kaže Nabukodonosor, sve moraš pokoriti, ne smije ostati ni jedna slobodna zemlja koja se protivi moje vlasti, a ti ćeš biti nagrađen, veoma bogato nagrađen kad se vratiš, jer ti si moj najvrijedniji general. Tad skupi svoja kola, konjanike i krene on na zapad. Svaki grad prema zapadu do Izraela se pokoravao velikoj Olofernovoj vojsci. Tada završava prvi čin, dakle, možemo vidjeti kako se digla velika vojska, kako se krenulo u stvari. Počinje drugi čin. Što se dešava? Dakle, stižu oni do Izraela, ali tada Elakim, veliki svećenik Židova, nagovara narod židovski da se bori, da se odupire osvajaču. I sada Olofernu nije jasno, pa koga vraga se sad oni kreću boriti, malobrojni su, nisu snažni, mi imamo golemu vojsku, pa što se to dešava? I tada, kako je on napredovao, on je odlučio malo istražiti zašto. Tada on šalje Akiora. A tko je Akior? On je njegov vjerni savjetnik, prijatelj. Sad, da li je bio Židov ili nije, to neću ja ulaziti. Pošto je poštovao njihova boga, sad da li je on konkretno bio Židov, to ne znam. On kaže njemu, nakon svoje male istrage, kad su stigli pred grad Betuliju, ma znate, oni vam se ne boje neprijatelja i vojski. Sad njega pita Oloferno, pa zašto? I sad počinje onaj dio u drugom činu, to je posljednji dio, gdje se slavi Boga. Gdje se govori kako je u stvari Bog na strani Židova, on njih brani, on je njih branio od Egipćana, on je njih poveo preko mora Crvenoga. Protiv njega ne može im niko ništa. Oni su jači od sudbine. Na to se Oloferno zaista razljutio. Oloferno nije vjerovao u Boga Židova, dakle,
I u tom dijelu gdje on govori o Bogu Židova, Akior, vidimo slavljenje Boga, odnosno u prenesenom značenju slavljenje kršćanskog Boga. Tada Oloferno biva zaista naljučen i daje zatvoriti Akiora. Tad počinje treći čin. U trećem činu, dakle, Oloferno šalje Akiora u Betuliju, da im kaže da će se morat predat brzo i da će u njega pogubiti uz to. Znači, pustio ga da još malo uživa u svojoj slobodi. Naravno, građani Betulije su njega dočekali, pripremili mu gozbu i tada je počela opsada grada. Oloferno je pokušao zauzeti grad, ali jednostavno nije išlo. Što se onda dešava? On se je majstorski sjetio, pa zatvorit ćemo im izvore vode i nemaju onda što piti. Tako on učini. Zatvori on izvore vode oko cijeloga grada i nakon 20 dana žeđi građani se počnu buniti. I oni od tada otiđu svom svećeniku Oziji. Ozija kaže, evo narode, još 5 dana čekajmo Božju pomoć, a onda se predajemo. Narod se želio predati, on je bio umoran, ali svećenik ne. To je opet alegorijski preneseno kako su zaista svećenici na hrvatskom području čvrsto branili zemlju. Primjer je Petar Berislavić koji je branio zemlju od Osmanlija. No, to je druga priča, naravno. Ali je dobar primjer. To Božje čudo, što je to trebalo biti, ni on sam nije znao. No u to se pojavi naša junakinja Judita, svetica. Tada nama Marulić daje opis Judite. Tko je ona? Pa k vragu, ono je jedna žena. Ali to je lijepa žena. Na kraju dijela ću vam malo objasniti taj vergilijansko-kršćanski dio koji je zaista zamjetan, renesansni dio, ne u priči. Ona je lijepa mlada žena. Marulić opisuje njenu prošlost. Ona je pobožna, ona je lijepa, ona je udovica, bila je u braku sa svojim mužem, kako se ono zove, Manaše. Da, Manaše. Mužnja je Manaše. Ona je bila s njim u braku 3 godine i 6 mjeseci i kada je on umro, ona se obukla u crninu, svaki dan je postila i molila Boga. Jedna zaista pobožna žena. Kad je vidjela što se dešava njezinoj rodnoj Betuliji, odlučila je pomoći i rekla je ja ću pomoći. Ona je skinula sa sebe odjeću udovice i navukla odjeću mlade žene koja njoj i pristaje. Jer ona je zaista lijepa žena. Oličenje ljepote, oličenje svega onoga za čime renesansni umjetnik žudi. Tada ona kreće zajedno sa svojom sluškinjom, kako se zvala, o Bože, ne mogu se sjetiti kako se trenutno zvala njezina sluškinja, ali uglavnom to pogledajte. Kreće zajedno sa svojom sluškinjom u tabor Asiraca, znači to je 4. pjevanje sad govorimo, 3. je završilo kad je ona skinula robu i krenula je sad naprijed. Ona je došla do tog tabora i sad ona hitno traži Oloferna, kaže, ja njemu moram reći kako će on osvojiti grad, da ne bi došlo do novih žrtava. I vojnici povjerovaše, pa ipak je mlada, lijepa, nije luda. I oni nju odvedoše njemu i ona je njemu počela malo govoriti kako treba ovako, onako, lijevo, desno. A on nju nije slušao, pišljiva boba. On je vidio samo ono, dobra maca, zaljubio se u nju, pa ko tele u šarena vrata. I on je njoj, pazi, majstora, dao slobodno kretanje po kampu. Znači, ne samo da je ona imala priliku napraviti nešto loše, nego je imala priliku u krajnjoj liniji vidjeti taktičke pozicije. I sad, on njoj šalje glasnika prvi put, kao, ma dođi ti k meni, a ona, talk to my hand. Ne želi ona je ipak svetica. Jest da on to ne primjećuje na njoj.
ali ona se drži svoje čednosti, tako dalje, znate, pobožna žena. I onda završi to 4. pjevanje, 4. čin i stiže 5. koji je intrigantan. Što se desilo? Sjeti se Judita malo, pa dobro, pa ne mogu ja njega zavlačiti sad, Boga pite koliko, ali bilo bi dobro da ja njega riješim čim prije. I što se desi? Oloferno šalje svoga glasnika k njoj i kaže, pa, kaže moj, dakle, gospodar Oloferno, kako želi s vama večerati i probdjeti noć. Na to ona kaže, dobro, okej, može. I sad ona zaziva Abrahama, Izaka, Jakova, Boga, sve svoje velike svece Bože, proroke Izraelove, Boga zaziva u pomoć da spase njen grad, da ona obavi svoju dužnost. I ona se sredi, našminka, naparfumira, sve ono što žene rade prije spoja. I ode ona do njega i oni malo lagano počnu večeru, pa onda jedna čaša vina, druga čaša vina, treća čaša vina. Oloferno je fino jeo i pio i sad on je isto njoj ponudio. Ali ona je rekla, ma ne hvala, ja se držim svojih dakle, hranidbenih navika. Jeli? Ona je jela kruh, maslinovo ulje, sir, nije ona sad baš se razbacivala. Ali se sjetila da bi ga mogla napiti. Čovjek je popio jednu čašu, drugu, treću, četvrtu, petu, tako, jak čovjek, pije on. I kad se on napio, fino, ona je opet rekla, Bože, oprosti mi, ali moram da to učinim, što sam naumila načiniti. I onda onaj dio, tadam, izvodi žena nož, aha, ko asasin. I ode čovjeku glava. I sad oni tu glavu pospremu u torbu i znači ona je tu pokazala svoju požrtvovnost, svoju hrabrost, svoju snagu, pa nije mala stvar u krajnjoj liniji tu učiniti. Njezina sluškinja odlazi do stražara i kaže, ja i moja gospodarica Judita idemo se u pustinju moliti. I one dvije torbu i odu one u pustinju kao i stignu u Betuliju. I evo nama završava tako 5. čin i počinje 6. Oni lijepo glavu na kolac, stave je na zidine i ujutro onako probude se babilonsko-arsijski vojnici, malo zjevaju, otvore oči i odjedanput na vrh tornja vide, ajme pa to je Oloferno. Kako su uspjeli ubiti našeg komandanta? Mislim, kako? I sad oni su se prestrašili, bili su u nemilosti svojih bogova. Smatrali su da nemaju tu više što tražiti. I oni se razbježaše. Kraj opsade. I tada Izraelci počnu veselit se. Jej, haha, pobjedili smo, a nismo izgubili ništa. I onda Judita otiđe u Jeruzalem. I u Jeruzalemu, dakle, ona ispriča što se desilo. Marulić slavi to u svom dijelu. Pokazuje što požrtvovnost, molitva, hrabrost čine. I dakle, ona se na koncu vraća u svoju rodnu Betuliju, biva svetica do kraja života. Mislim, imala je taj svetački način života, ne? I na koncu ona umire i 7 dana ljudi su bili tužni i plakali za njome. I tako završava naš ep. Sad, malo alegorijskog značenja. Bio sam to spomenuo tokom dijela da ima i na početku, pa ću i sada. Dakle, morate znati to kršćansko-vergilijanski ep, jer ima elemente jednog i drugog. Prvo, vergilijanski, zašto? To je više poveznica sa Italijom, sa humanizmom i renesansom. O čemu se to očituje? Možete to očitati, recimo, u opisu Judite. Ne možete zamisliti da neki srednjovjekovni autor, naravno u vitiškim romanima ima, ali da tako slavi žensku ljepotu, slavi je poput samoga Boga. Znači, pravi renesansni umjetnik, pravi stvaralac je Marulić. Osim toga, vidimo onaj kršćanski dio, kršćansko-vergilijanski na koncu konca, gdje se kao prava vjera bori protiv loše vjere. Znači, to je
preneseno značenje toga dijela. Naravno, to jest, čak i nema više veze s vjerom, nego sa neprijateljima s jedne i s druge strane. Dakle, sa Hrvatima i Osmanlijama s jedne i s druge strane. To je alegorijsko značenje. Na koncu, dijelo je također pisano dakle, dvostruko rimovanim 12-tercom. Dobro je pisano. I tu ponovno vidimo jednu veliku osebujnost i maštu i naravno i rad Marka Marulića. Ono što sam još trebao, što još trebam spomenuti je dakako, dakle, sama radnja se odvija alegorički, dakle, bio sam rekao na početku, s jedne strane drugi, s jedne strane treći i tako se oni nadmeću. Grad Klis bi bila recimo grad Betulija. Marko Marulić piše također i papi za pomoć, tako i Ozi piše u Jeruzalem za pomoć. I uglavnom stižu uvijek obećanja. Ali najglavnija poruka je da Hrvatska još nije pala, da Hrvatska još ima snage, da će se Hrvatska još boriti. Što je u konačnici zaista dobra stvar. Za, naravno, Hrvate koji žive na tom području. Dakle, Marulićevo djelo je zaista jedno veličanstveno djelo i preporučam da ga pročitate. Ako ne razumite Čakavicu, morate je naučiti, barem tu. Dakle, rano novovjekovnu, što je dakako zaista interesantno. Evo, ja vam se zahvaljujem na pažnji, ja se nadam da sam vam pomogao i vidimo se naravno uskoro u novim dijelovima. Hvala lijepo, lijepi pozdrav.